Ova površina u blizini Biljskog groblja možda se ne čini kao mamac za turiste, no zapravo se radi o jedinstvenom krajoliku i utočištu biodiverziteta kakvog nema u cijeloj Europi, subpanonskom stepskom travnjaku koji je ujedno i spomenik prirode. Ovdje se radi zaista o jedinstvenom području, mi čak pokušavamo, idemo u jednom drugom smjeru čak i proširiti to područje Biljske stepe, pokazati da se ono prostire i nešto dalje. I pokazalo se da zaista ima tih biljnih vrsta, zaštićenih biljnih vrsta i nešto dalje. U suradnji sa Poljoprivrednim fakultetom u Osijeku smo krenuli u taj projekt. Na tom području tako se mogu vidjeti jedinstvene biljne vrste, njih čak 140, pa je ovo i svojevrsni biljni kopački rit. Ovu prirodnu ljepotu u općini Bilje planiraju pretvoriti u još jedan turistički sadržaj, a istovremeno mu nabavkom opreme osigurati održivost. U postupku su javne nabave za nabavku i nekakve opreme, znači traktor nabavljamo za komunalno poduzeće jer je zaista potrebno za održavanje, ali između ostaloga i hortikulturno uređenje, postavljanje vanjskog herbarija sa zaštićenim biljnim vrstama, postavljanje sjenice jedne gdje će se moći razgledati i gledati, tako da jedan dobar dio aktivnosti je okrenut tu. Sve ovo osigurat će se kroz projekt Skriveni krajolici vrijedan 1.800.000 kuna za koji je općina Bilje osigurala financiranje iz fondova Europske unije. Rok za dovršetak je u sljedećih godinu dana, a početak ovisi o natječaju nadležnog ministarstva. Stići ćemo sve napraviti jer nisu radovi nekakvi koji su vezani vremenskim uvjetima ili nekakvim rokovima da bi trebali. Bitno je da su sve javne nabave pripremljene, imamo odluke na općinskom vijeću, znači samo je pitanje trenutka kada budemo imali osigurana sredstva jer, nažalost, opet ću ponoviti, sve se vrti oko novaca. Dodaju kako vjeruje da će ova prirodna ljepota, kada dobije pozornost kako zaslužuje, zasigurno privući kako ljubitelje prirode i šetnje, tako i cikloturiste, ali kako će sve drugo što se radi u okviru projekta Skriveni krajolici ostaviti trajnu vrijednost općini i njenim stanovnicima.